trajekt pun putnika i vozila sinoć je pristajao u Supetarsku luku, no rampa je umjesto na molu završila u moru. Nov je to incident Jadrolinijinog broda, dok iz te državne kompanije poručuju tek da je riječ o tehničkom kvaru rampe. Kako je sve izgledalo i što na ove oštre prozivke sindikata kažu iz Jadrolinije? Rade Županović. U zaglušujuću buku rampa trajekta Mljet na ulazu u luku Supetar sinoć je nekontrolirano pala. I to dok je brod još plovio. Zgroženi putnici u strahu su promatrali prizor koji ih je posjetio na nedavnu tragediju u Malom Lošinju, kada su živote izgubila tri člana posade, dok je četvrti teško ozlijeđen. Trajekt Mljet neko je vrijeme plutao pred lukom Supetara, potom iskrcao sve putnike i vozila preko druge rampe. Sigurnost putnika nije bila ugrožena. Sada su u tijeku otklanjanje tehničkih problema. Trajekt Hrvat nam je sinoć preuzeo liniju prema Supetru i Supetra prema Splitu. Evo, danas se odvija sve prema redu plovidbe. Ono što svakako želimo napomenuti da do prodora mora u prostoru garaže nije došlo. U posljednjih manje od mjesec dana četvrti ovaj incident s rampama na trajektima Jadrolinije. Da se tvrtka raspada, mjesecima već upozoravaju i sindikata, a najodgovornijima drže upravu. Član uprave zadužen za tehničke poslove u Jadrolinije treba ostavku dati još prije, znači nakon samog ovog događaja u Malom Lošinju na trajektu Lastovo. Nije to napravio. Dva puta je izjavio da je odgovoran za to što se dogodilo, međutim odgovornost nije preuzeo. Očekivan od predsjednika skupštine da će ga još do kraja dana ili najkasnije sutra razriješiti te dužnosti. A predsjednik skupštine je ujedno i resorni ministar Oleg Butković. Oporba će zatražiti i tematsku sjednicu u Saboru već ovog tjedna, jer od ove se teme, kažu, više ne može bježati. To više nije slučajnost, nego neka sistemska greška i mi svi očekujemo odgovore i naravno da očekujemo da nas se umiri u tom dijelu da li su trajekti sigurni za svakodnevnu plovidbu, a prvenstveno za ljude koji rade na trajektima. Ali i za putnike, otočane kojima je trajekt jedini prozor u svijet. Danas u Supetru pad rampe trajekta Mljet glavna je tema. Kad je došla rampa na trećinu, da se spusti do jedan put pala dolje, da je to bilo neki strašni udarac. To su trajekti odlični i sigurni, bar za sad. Ovo je katastrofa. A šta? Država? Ne, se osjećate vi sigurno? Ne, nikako. Ne osjećam se ovoj državi nikako sigurno, ništa. Čemu je problem? Koliko Jadrolinija vozi? Koliko godina? Pa nema veze. Događaju se stvari, ljudi rade. Šta? Na kraju smo se sveli na to da smo sretni da nema mrtvih i ranjenih i da ne plutamo ovdje po kanalu. Uprava Jadrolinije potvrdila je danas kako je do pada rampe došlo zbog puknuća sajle kojem se rampa podiže i spušta. A koji je točan uzrok puknuća pokazat će interna istraga, kao i vještačenje koje je započelo danas.